odnosi s javnošću su, kao što i samo ime kaže, učinkovito upravljanje odnosima s nekim ključnim skupinama javnosti koji su od značaja i interesa za tvrtku. Najveći dio i uloga zapravo odnosa s javnošću leži u učinkovitom i planiranom upravljanju komunikacijama, a naravno u svrhu ostvarenja određenog cilja koji je od interesa za samu tvrtku. Kao što sam zapravo već spomenuo, bit odnosa s javnošću je u učinkovitom i kvalitetnom upravljanju komunikacijom prema skupinama dionika. Kao i velike tvrtke, tako i male i srednje poduzetnici imaju određene proizvode i usluge koje trebaju kvalitetno pozicionirati na tržištu, što zapravo znači da ih trebaju na određen način i komunicirati prema svojim ciljnim skupinama, i upravo zapravo u tom pogledu odnosi s javnošću mogu biti od velike pomoći da njihov proizvod, njihova usluga bude prepoznata kao kvalitetna, dobra, a i jedinstvena ili posebna na samom tržištu. Moje mišljenje je da se ulaganje odnose s javnošću uvijek isplati, pa tako i malim i srednjim poduzetnicima. U konačnici uvijek je bitno kada u nešto uložite da na kraju vidite rezultat i da je to što ste radili, što ste uložili, polučilo efekt, a ako se odnosi s javnošću provode kvalitetno i planirano, onda učinak sigurno nikada neće izostati. Odnosi s javnošću svakako mogu pomoći tvrtkama da budu konkurentnije na tržištu, jer u principu se radi o ulaganju upravo u pozicioniranje na samom tržištu. Kao što sam rekao, tu su dugoročne vrijednosti poput izgradnje povjerenja u određenu uslugu ili proizvod tvrtke, ulaganje u izgradnju dobrog imidža, što apsolutno s vremenom ima svoju ulogu u pozicioniranju tvrtke na tržištu. Kada netko postavi pitanje što je to komunikacija, uvijek bi jednostavnije zapravo bilo odgovoriti što komunikacija nije. Postoji bezbroj naravno definicija i još uvijek ne postoji konsenzus što to sve komunikacija je. Međutim, gledajući iz perspektive odnosa s javnošću, komunikacija je apsolutno glavni alat i sredstvo našega rada u kreiranju, distribuciji i primanju znači informacija. Tako da bih rekao da je ona poprilično sve. Kvaliteta komunikacije određenog proizvoda i usluge, usudio bih se reći da je jednako važno koliko je kvaliteta samog proizvoda ili usluge, jer ukoliko taj segment izostane kvalitete komunikacije, vrlo je lako moguće da proizvod i usluga neće ostvariti svoj puni tržišni potencijal. Uvjeren sam kako će sudionici konferencije PR Pitch dobiti jako puno zanimljivih informacija iz svijeta odnosa s javnošću, ali isto tako i jako puno praktičnih korisnih savjeta za svoje poslovanje.